Dobar dan svima, dobrodošli u još jedan Recipeci video recept. Ako ste do sada još niste pretplatili na Recipeci YouTube kanal, napravite to upravo sada. I kad to napravite, odmah uključite i ono malo zvono za obavijesti kako biste uvijek na vrijeme bili obavješteni o novim Recipeci receptima. Idemo mi sada kuhati. Valjak za tijesto je u mojoj ruci, pa je to već neka naznaka da danas radimo nešto, nekako pecivo. Nešto sa brašnom, sa sirom, sa puno namirnica, vidite sami da je stolka sada ovdje ispred mene. Radim jedne fine štapiće sa čilijem, sa sirom, sa začinima. I kako priprema ovog jela bude tekla, vidjet ćete kako se s njim može eksperimentirati, dodati svašta nešto. Za ovaj recept nam treba 450 g glatkog brašna, 200 ml mlijeka, 180 g maslaca narezanog na male kockice, 2 žličice soli, 1 cijela vrećica praška za pecivo, 1 puna žlica kiselog vrhnja, crvena začinska paprika, mrvljeni čili i 200 g sira naribanog trapista. U biti može biti bilo koji tvrdi sir koji se lijepo može naribati. Za početak idemo pomiješati sve suhe sastojke. Znači, brašno, prašak za pecivo, sol, čili i začinsku crvenu papriku. E sad, s obzirom da je čili unutra, što ovi štapić će već biti onako malo ljutkasti, a ako baš volite jako ljuto, onda slobodno stavite još i ljutu začinsku papriku i onda će baš biti onako ljuto, moćno. Sada sve suhe sastojke izmiješati kako bi se ravnomjerno tijesto moglo lijepo umjesiti. Imam osjećaj da sam nešto zaboravila, a znam šta sam zaboravila. Vlasac. Sušeni vlasac, znači otprilike jedna mala žličica. Ako imate svježi vlasac, to bolje, bit će još aromatičniji, znači slobodno svježi vlasac ubacite unutra. I sad vidite, ovdje možete eksperimentirati i staviti začine koje vi volite. Može unutra ići i ružmarin, majčina dušica, malo oregana, pa će imati više onako neki mediteranski štih. Znači sve možete prilagoditi sebi. Sada kada su se svi suhi sastojci lijepo ovako pomiješali, u masu prvo treba staviti maslac, isjeckan na sitne kockice i ovu jednu žlicu kiselog vrhnja. I za početak ćemo to izraditi sa mikserom kako bi dobili onako mrvičastu jednu strukturu. Dobro. I sada kada je tijesto postalo evo ovako mrvičasto, idemo dodati ostale sastojke, znači 200 g naribanog sira. Opa. Pa ću prvo sad sjediniti sir. I na kraju priče dodajemo hladno mlijeko, znači 200 ml. I evo ga, tijesto se lijepo povezalo, postalo je kompaktno i idemo mi sada opet na radnu površinu izraditi ovo sve skupa rukama i razvaljati. Radnu površinu posipati dobro sa brašnom kako se tijesto ne bi lijepilo. I sve skupa ovako izručiti na dasku. I dobro još jedan put sve izraditi rukama kako bi dobili baš onako jednu glatku strukturu tijesta. Znači ovo sve što sam radila u kuhinskom stroju sad malo prije, može se napraviti apsolutno i potpuno ručno, samo što će malo duže potrajati, malo ćete više ispredati ruke, ali kažu, moguće je, znači evo, ako si imate s čim olakšati, olakšajte si i bit ćete brže gotovi. Sada ovu formiranu masu tijesta idem podijeliti na dva dijela, jednostavno zato što će mi tako biti lakše razvaljavati. Ovo će ovdje sačekati, a ovo ću još jedan put malo premijesiti rukama. Tijesto je savršeno, vidite, kompaktno, ne ljepi se čak i iako ga nisam jako pobrašnila, zato što ide dosta maslaca u njega. I tako.
pogrešniti ovaj put, zato što sad idemo na rasvaljavanje. Poprašniti slobodno i tijesto od gore, lakše ćete s njim raditi. I sada valjkom za tijesto razvaljati na debljinu od 0,5 cm. Pokušajte nekako prilikom razvaljavanja formirati nekakvu pravokutnu tvorbu, jednostavno zato što će vam lakše biti izrezivati ove štapiće. To je to, idemo ga izrezati. Dobro, evo ovako, ja ću sada od ove mase napraviti, prvo je podijeliti na dva dijela i sada izrezivati štapiće, pa otprilike centimetar, centimetar i pol, znači kako želite, uopće nije bitno sada to bude baš ovakva veličina. Ako hoćete, vi ovo možete izrezati nekakvom okruglom modlicom, znači kako god želite. I sada, znači možemo štapiće napraviti na dva različita načina. Mogu biti evo jednostavno ovako kako ih vidite, prebaciti ih u lin za pečenje koji smo obložili papirom za pečenje, a možemo napraviti zakrupnute štapiće, oni će tada lijepo i efektnije još izgledati. Znači malo ćete ga rastanjiti ovako prstima i jednostavno ga zavrnuti ovako. Jedan oko, sam oko sebe, kako reći, zaprknuti ga. I odlagati, znači malo pritisnuti rubove prstima i isto tako odlagati u ovaj lin za pečenje. Znači to i okrenuti par puta ovako i odložiti. Ovako pripremljene štapiće slagati u lin u malim razmacima. Ne treba sad biti veliki razmak jer neće se oni baš jako raširiti u širinu. Više će se onako malo napuhati, vidjet ćete kada budu gotovi. Na isti ovaj način, znači pripremiti sve i od ove preostale kugle tijesta. Pripremljene štapiće sada treba premazati razmučenim cijelim jednim jajetom kako bi nakon pečenja dobili baš onako jedan fini sjaj i posebnu hrskavost. I nakon toga ih posipati sa sezamom ili možda nekakvim drugim sitnim ovim sjemenkama, kima, suncokretove sjemenke isto tako dolaze u obzir, znači opcionalno, a i ne morate, znači ako neko slučajno ne voli ništa od tih sjemenki, slobodno ispečete štapiće same bez toga. I evo, sada kada smo pripremili sve ove štapiće, idemo ih ispeći. Pečnicu treba zagrijati na 180 stupnjeva i oni se peku ravnih 18 minuta. Govorim o mojoj pečnici. Može se dogoditi da imate možda malo jaču pečnicu, pa će vam oni biti prije gotovi već nakon 15 minuta. Isto tako je razlika ako ćete peći oba dva lima u isto vrijeme, pa na funkciji ventilatora, ili ćete ići peći jedan po jedan, znači opet ovisi. Temperatura mora biti od 180 do 200 stupnjeva i vidjet ćete da su gotovi kada lijepo onako postanu smečkasti od gore i hrskavi. Ali u ostalom ostanite s nama i vidjet ćete kako to izgleda na kraju priče. I evo ga, štapići su došli s ove kraju, lijepo su se ispekli, vidite da ih je stvarno ispalo podosta, znači ovo je idealna grickalica u svakodnevnoj prilici, znači umjesto sve prisutnih kokica ili kupovnih štapića, vjerujte ovo je puno, puno ukusnije, isplati se svaka minuta truda uloženog da ih napravite. Skinite recept, probajte što prije, pišite mi u komentarima kako ste zadovoljni. Svi sastojci su vam dolje u opisu videa navedeni, a ako se niste prijavili na Recipeci YouTube kanal, prijavite se, pretplatite se, besplatno je i budite s nama neki sljedeći put. Vidimo se. Uz nekakav dobar film, tekmu, što god već najviše od svega volite, a prije svega, pretplatite se na Recipe. Ok. YouTube kanal, da stisnete i onaj, onaj mali... Budite s nama neki sljedeći put u nekoj drugoj. Ja bih vjerujem. Vidite kako su ispali savršeno krckavi, fino... fino fizički izmaltretirani.